Bilo je dosta, s obzirom na raspored, dosta teško, ali mi smo standardni cijelu sezonu. Mi smo prvi dio u jesenjem dijelu smo osvojili 18 bodova, sad smo osvojili 17 bodova, tako da igramo konstantno. Mogli smo nešto više, imali smo neke utakmice koje smo imali priliku da dobijemo, nismo dobili, ali sve u svemu mislim da za razliku od prošle godine kad smo bili stalno u krugu ekipa koje su ispadale, ove godine nismo došli ni jedanput na tu poziciju, znači da je bilo nešto mirnije, nešto su igrači malo i iskusniji, iako praktički svakih 6 mjeseci mi izgubimo 2-3 igrača koji su nosioca igre, tako da smo praktički sve slabiji i slabiji, ali s obzirom da ovi igrači koji su mlađi stasaju, tako da uspijemo nekako taj deficit kompenzirati. Mogu reći da se ti mladi igrači sjajno razvijaju, prije svega Batarelo, pa evo Ivančić danas, Mali Tešović i tako dalje, to su sve igrači 2005. 2006. Tako da mislim da možemo biti svi zadovoljni u klubu. Mogu reći da su u klubu sasvim normalni, da su shvatili da je to borba za opstanak, da je to teška jedna, da su to mladi igrači, da im treba dati suport i mogu reći sve najbolje da se ostvario taj rezultat, a vjerujem da kroz sljedeće prvenstvo možemo biti još i bolji, da momčad može igrati bolje, vjerujem da ćemo se i pojačati s nekim igračem. Evo sad je na našu žalost Krk ispao iz lige, tako da vjerojatno možda kakav igrač dođe iz Krka koji je tu na našem području, teško mi možemo dovesti neke igrače sa strane, to ipak su troškovi i stanovanja i prehrane i neki honorar, tako da mi smo i danas 3-4 igrača iz omladinske škole stavili da igraju, tako da mislim da je pred i ekipom i pred klubom jedna svjetla budućnost. Mi smo recimo prošle godine mi smo se pripremali da ne bi ko zadnje godine, prošle godine da ne rješavamo sve u zadnje kolo, pa smo ove godine riješili u predzadnjem kolu. A nadam se da ćemo sljedeće godine to puno prije riješiti, čak da mislim da bi mogli u sredini tablice biti, a čak možda i prema gore ako se sve posloži kako treba.